Kriptovalute, kripto teme, najnovije vijesti iz kripto svijeta u prvom videu danas. Pozivam vas da ostanete do kraja. Želim svima dobro jutro oni koji su članovi kanala, njima je svakako dobro jutro pa ćemo krenuti s tim. Ja sam sinoć podijelio na Instagramu trenutno stanje, međutim stanje se još više promijenilo i evo u ovom sadašnjem trenutku još jedan projekt nam je eksplodirao, ovaj treći ove godine koje smo obradili, znači ove godine bez promašaja kripto istraga, svi koji su ispratili su prošli vrhunski, prvi smo išli na puta, tri, preko 200%, u ovom trenutku i taj 116%, drugi projekt 140% gore i treći u koji najviše nade uljeva imamo i povjerenja da će odraditi velike stvari. noćas je napravio eksploziju u ovom trenutku, je išao gore, evo ga na 71% priča teh kreće. Tako da svi koji su se danas probudili, pogledali čart, pogledali stanje za njih je ovo zaista bilo dobro jutro. Učlanite se i vi otključajte si sav sadržaj, samo 2 eura mjesečno, a mi se vraćamo na najnovije vijesti. Mislio sam prvo krenuti sa vijesti koju je Reuters noćas bacio bombu, doslovno po našem vremenu 3-4 sata je bilo, vi ste vjerojatno tada i spavali u Americi, je to tako, isto tako, tako nešto bilo vjerojatno oko ponoći, 11 na večer, baš su čekali kasni termin, e, udarili su opet na Binance. Međutim, krenut ćemo s drugim časopisom, krenut ćemo sa Bloombergom. Zato je meni Bloomberg e, objavio jako zanimljiv članak, e, zaključak tog, tog članka je i onda ti pobjediš. Tako su stavili, stavili su predsjednika El Salvadora i referiraju se na onu izreku kad kaže e, prvo te ignoriraju, onda ti se rugaju, onda se bore protiv tebe, i onda ti pobjediš. El Salvador je smanjio svoj dug prošle godine za nekih 18-19% u jednoj godini. Ako smo to dobro ispratili, 18-19% u jednoj godini, znači Bitcoin je budućnost i sad već svi vide, oh my god, ovi misle ozbiljno. Ajmo mi odmah riješiti taj Reuters da vidimo što je to Reuters napravio. Znači, Reuters je iskopao opet uh, priče da je prije nekoliko godina, Chang, Peng Zhao ili ti ga CZ Binance koji stoji za mjenjačnice Binance, da je on 2000, mislim 2021. godine, da je prebacio uh, sa Binance US, znači ne, ne sa Binance.com nego na, sa Binance.us, to je u Americi, Binance, da je prebacio nekih 400 milijona dolara na svoju drugu firmu i sad oko toga, opet ga, opet ga gaze i tako dalje, da je neka bivša djelatnica, žviždačica nekom nešto rekla i tako dalje. Uglavnom Binance US je odmah reagirao, objavili su uh, mini priopćenje u kojem su rekli da ta djelatnica i tada i kad je radila u Binanceu nije mogla imati pristup nikakvim financijskim podacima i da je to jednostavno sve jedna velika neistina. Tako da, eto ga, vidjet ćemo, pokazat će se da li opet doza fada, da li je doza istine, da li je nešto izašlo, da li nije, zaista ne znam. E, točno, međutim, jedan jak, jako zanimljiv drugi podatak se jučer pojavio, a to je neki od ljudi koji su u Binanceu visoko pozicionirani, su valjda rekli da su u fazi kako sad to reći pregovora ajmo reći da su u fazi pregovora sa sekom valjda je prije kad su oni tek kretali u americi zaista neki dio njihov bio u sivoj zoni koji je kasnije usklađen i sad se oni dogovaraju sa sekom ispod stola znači ko, ko ono u ratu ratujete a, a ovi, ovi trguju gorivo, gorivom i, i namirnicama paralelno a ratuju na bojišnici e tako i sad ovdje Valjda je priča da Binance i SEC pregovaraju da taj dio ostave za sebe na način da im SEC opali neku kaznu da oni to plate i da se nastavi dalje on da se to riješi jer SEC zna da je, zna ih, da ih ne može ugasiti da ih ne može uništiti da ih ne može srušiti i to je to SEC mora isto dobiti nešto svoje i čini se da će, je Binance ovdje popustljiviji nego Ripple Ripple recimo sek naginje na to jer zna da bi mogao izgubiti da se nađe neki kompromis da, da jedni i drugi pognu glave i nastaje, međutim Ripple tu 2% ih ne šljivi, međutim čini se da Binance će pristati na to. Tako da neka moja procjena nije nikakav savjet, nemojte da vas ja uvjeravam u ništa. Znači, ovo je moje razmišljanje koje može biti totalno naklapanje. Moje mišljenje je u narednih možda godinu dana da možemo očekivati da će se iskopati nešto spektakularno o Binance od prije nekoliko godina, da će im roknuti 100-200 milijuna kaznu, Binance će to platiti, bit će 10 dana kriza na tržištu, E, nakon 11. dana bit će nekad bilo, sad se spominjalo, zaboravljeno i idemo dalje. To je neka moja procjena. I mnoge velike svjetske kompanije su bile u situacijama da im oderu velike kazne zbog nečega, pa se oni usklade i nastave dalje više se niko nik, živ toga ne sjeća. Kad smo već kod seka, ne volim spominjati, ali ovaj, ovo moram. Isto noća svijest e, e, išli su sa tužbom protiv dukvona du, du Vona iz Lune. Sad Sad znači, ko je sad drugi mjesec, umjesto da su prošle godine u drugom mjesecu, kad su vidjeli što se događa, reagirali, zaštitili milijone ljudi u kripto svijetu, ne, oni su pustili da sve klekne i sad lagano petljaju doslovno po, po mrtvacu. Znači, ono, totalno nema nikakvog smisla. Idemo da mi dalje malo na pozitivne vijesti. Kad kažem, ja kažem mega kompanija Siemens, kompanija koja je u top 500 svjetskih kompanija, a vi recite s kim su sklopili partnerstvo, ovo više nije teško ni zapogađati. Naravno, poligon, ko će drugi nego, nego poligon. Dobre vijesti za Robinhood, 3,7 milijardi dolara trading, trading volumen u prvom mjesecu, a za njih je to bio skoko 95%. Na Robinhoodu se... Ovo mi je zanimljivo, na Robinhoodu vam se najviše okuplja ta mlađa ekipa, znači klinci, početnici u svijetu i tako dalje. I onda imamo porast na Robinhoodu trgovina od 95% i onda imamo eksploziju MIM projekata. Baš mi je i to interesantno. Da li je to neka, neka poveznica. A pazite, još jedan dobar podatak. skemerima je pao promet ove godine za 46% u svijetu. Da li je to dobra vijest? Ja mislim da je. zato jer vjerojatno su počeli ljudi sve više i više upozoravati ovo kao što ja upozoravam. Ako vam se ikad itko obrati kao kripto teme, izgleda kao kripto teme i piše tamo da je kripto teme, to nije kripto teme, blokirajte ga. I sve manje ljudi pada na prevare, tako da svaka čast. A Mike Novograd kaže da Bitcoin ide na 30.000 sljedeći mjesec. Mike, Mike pa bilo bi bilo bi dosta da ti išta prognoziraš. Za vaš koji ne znate ko je Mike Novograd to i onaj što je ovdje Lunu, što je izgubio 200-300 milijuna dolara na Luni, ovaj, sad on daje prognoze da Bitcoin ide na 30k. Neka ide on na 30k, ali meni je grč me u želucu hvata kad vidim da Mike Novograd komentira. Ali dobro, idemo dalje. E, gledateljica Kristina poslala mi je slike iz Istambula. Naravno, zaboravio sam u pripremi za ovaj video, sad to skilac mobitela, ovaj da vam pokažem uglavnom zračna luka u turskoj kompletna zračna luka je brendirana znači ljudi cijela zračna luka uh, u kripto, kripto tematika. znači evo imam ovdje sliku ovaj, imam ovdje sliku znači sve sve živo prilazi, avioni, zgrade, sve je znači u BTC Turk reklamama, to je njihova jedna od najvećih mjenjašnica, sve živo znači ono, respekt, baš sam se oduševio. Ništa, idem snimati video za članove, jako zanimljiv sadržaj, tako da ako još niste, učlanite se u kanal 2 eura mjesečno otlučan sav sadržaj, do sada nismo falili niti s jednim projektom. Vidimo se.